Slovačkoj na granici sa Ukrajinom u mjestu Višne Nemetske. Ovdje na samoj granici je poprilična gužva i stotine ljudi prelazi granicu svakoga sata. Tu su još i stotine ljudi koji dočekuju svoje prijatelje i rodbinu. Vojska ne propušta trenutno u ovom smjeru. Vojska u ovom trenutku ne propušta u smjeru Ukrajine ljude. Upravo možete vidjeti da su se ostavili vojnika. I ovdje vlada poprilična gužva. Slovački volonteri su napravili nekoliko punktova gdje nude hranu, čaj, kavu, kobasice i slično izbjeglicama iz Ukrajine, koji te sve više i više kažu da ih po nekoliko stotina ulazi na sat. Imaju 2-3 punkta za popis ljudi. Imaju 2-3 punkta za popis ljudi gdje upisuju sve izbjeglice iz Ukrajine koje stižu. S druge strane, ceste, također u Slovačkoj, su stotina i stotina automobila gdje ljudi čekaju svoje prijatelje i rodbinu. Pričali smo s nekima od njih, od jučer u 8 na večer ovdje čekaju i ne znaju kada će njihovi prijatelji doći iz Ukrajine. Roman nam je rekao da čeka ženu i troje djece i da nije siguran da će možda čekati još 2-3 dana na svim ovim uvjetima. Trenutno je sad toplo, ali sinoć se spustila temperatura negdje oko nižice. Volonteri su na ovom punktu već 4 dana. Naravno, izmjenjuju se jer je dosta naporno. I kažu da je teško procijeniti koliko ljudi do sada došlo. Slična situacija je i na ostalim graničnim prilazima sa Ukrajinom. U Mađarskoj doduše nije baš ovako organizirano, ali su također velike gužve. A vjerujemo da je prema Poljskoj možda još i veća gužva, posebno na graničnim prilazima blizu Lavova. Thank you.
Pritisak na granice bi se možda idućih dana mogao još više povećati ukoliko dođe do još većih ratnih sukoba u području Kijeva i okolice i ako još veći broj izbjeglica krene prema zemljama Europske unije. Ajuk tip drop واو صوبا فيو بايبر ما صار ما صار كلم عند الريس